Što se tiče utakmice protiv Jadrana, ne mi se ovdje vraća na tu utakmicu, vodovi su otišli njima i to je ta utakmica. Sutra koja nam čeka protiv Novigrada, idemo tri boda, ekipa je spremna, trenira se odlično cijeli tjedan, malo smo zakinjeni za Čirovića i Golića, ali kao da nema bez njega se može imati.